Građani mogu biti mirni, poplave zaobišle Zaprešić. Tisuće posjetitelja tijekom vikenda na 7. Royal Festu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite vijesti. Zaprešić su tijekom vikenda zaobišle poplave, međutim ostatak županije nije bio te sreće. Najteže je u Pokupskom gdje je poslano dodatnih 1000 vreća. Na širem području županije tijekom vikenda na terenu su bili vatrogasci, no Zaprešić za sada može biti miran. Stanje na poplavnom području Zaprešića iz Gradskog stožera za civilnu zaštitu ocjenjuju zadovoljavajućim. Zabilježeno je manje izljevanje Save iz korita, pa je preventivno zatvorena Savska cesta od nasipa pa nadalje. Kritična točka naša je normalno ovo ispod Željezničkog mosta, gdje je Krapina uvijek kad se nasloni na Savu, dakle povratno poplavi one dvije kuće. Imamo problema sa onom jednom kućom tamo u inundaciji rijeke, međutim to će biti problem kako god ta kuća bude tamo, jer nije normalno da se kuća napravi na inundaciji rijeke. Što se tiče nizinskih naselja, kanalizacijski i nepovratni poklopci spriječili su izljevanje, pa ovoga puta nije bilo zaobalnih voda. A to vidimo po izvješću naše javne vatrogasne postrojbe, jer nismo imali ni jedno ispumpavanje podruma u području Zaprešića. Svemu možemo biti zadovoljni. Ovaj vikend smo prošli dobro. Vatrogasna zajednica obavila je 5 intervencija na području Pušće. Zabilježena su 2 srušena stabla, 1 intervencija na autocesti Zagreb-Macelj i na Zagorskoj magistrali. Međutim, ostatak županije ovoga puta prošao je mnogo teže. Prema informacijama iz Hrvatskih voda, Sava uzvodno opada. Redovne mjere obrane prestale su važiti, a na snazi je pripremno stanje. Nizvodno od Save na snazi su izvanredne mjere zaštite od poplave. Na ugroženim područjima nadvisuju se nasipi. Sve operativne službe i dalje su u stanju pripravnosti. Iz županijskog stožera i dalje apeliraju na stanovnike ugroženih područja da zaštite svoju imovinu i prate stanje na terenu. A obilna kiša bila je razlog odgađanja otvorenja Royal Festa za jedan dan kasnije no što je planirano. Prve od 9 večeri, jednako od najvećih festivala u regiji, publiku su zagrijali Željko Bebek i Crvena jabuka. Tim je taktovima i službeno započelo 9-dnevno slavlje u takozvanom Royal Fest gradu. Unatoč nepovoljnom vremenu i hladnoći, tisuće posjetitelja cijelu je večer neumorno pjevalo omiljene hitove već legendarnih izvođača. Drago mi je da sam tu gost, drago mi je da je ovo mjesto na kojem publika uživa onako u druženju, u bliskom druženju, slušajući glazbu koju vole i onako u laganoj, opuštenoj atmosferi, jedino to što ima puno dobrog pića, piva i sve toga. Pa mislim da će biti lijepa zabava, to je ono što me zanima večeras. Drago mi je da je ovaj dio, dakle, Zagreba, Zaprešić, Zagreba, ja volim da je to jedna cjelina, dosta ljudi dođe iz Zagreba, malo oživi ovaj cijeli kraj, to je meni super. Očekivanja od koncerta današnjeg? Pa mi je dobra kombinacija, odlična. Bebek i mi mislim da će ljudi biti onako jako dobro, veliki izbor pjesama, dakle, i njegovih i naših, tako, jedna lijepa noć. Osim glavnih koncerata, našlo se i ponešto za svačiji ukus. Poznate gastro kuće, zabavni šatori, razni specijaliteti, bogata ponuda pića i zabavni park za najmlađe, ono su zbog čega se Royal Fest često naziva i hrvatskim Oktoberfestom. Evo, dojmo ovaj ovogodišnjem Royal Festu. Pa Royal Fest je bolji nego ikad, to sudim se reći, fakat. Prije 2 godine je bilo loše, ali ovaj godine je najbolje sad, stvarno. Bolja ponuda u svakom slučaju. Evo, jeste prošli malo po kućama, pogledali gastronomsku ponudu, ponudu pića? Najviše mi se sviđa ambulanta Jäger i onaj bus njihov, to mi je daleko najbolje. I rakijanica, da. Ne, Sarajevska. Ne, Sarajevska. Sarajevska lađe, kuća. Lađe. Željko je fantastična, ne može bolje. Jeste posjetili ostale kuće, što se sve nudi, kako vam se čini? Slavonska najjača. A sad dalje, ne znamo. Pa evo, dobro, tek smo stigli, očekivali smo blato, vodu, ali evo, super je ovo sve organizirano, postavljeno. Evo, veli, tek smo došli, sad idemo dalje izvidjeti kako je dalje. Novost ove godine koja je zapala za oko brojnim posjetiteljima je i kapelica za vjenčanja inspirirana onim u Las Vegasu. Tako je fra Vjenčalović cijele večeri imao posla. Mi smo to evo malo modificirali, pa umjesto Elvisa Prislija ili nekog drugog lika iz američke mitologije, naše parove vjenča župnik po svim uzusima koje nalaže takav jedan svečani čin, a onda je vrlo jednostavno, u godinu dana ili će taj brak
takav opstati ili neće. Potpuna je volja onih koji se vjenčaju. Dobiju ovdje i vjenčani list sa svojom fotografijom i osiguranje na godinu dana, dakle osiguranje da će i na godinu biti ovdje Rujan Fest. Do kraja tjedna, dok traje festival, očeka vas još mnoštvo poznatih imena domaće glazbene scene. Večeras je dan pauze u glavnom šatoru, a već sutra nastupaju Jelena Rozga i Željko Samardžić. Ovo što ste danas vidjeli je dobar predznak da će biti dobra zabava i ove godine. Ono što vjerujemo da neće padati kiša, i ovim putem pozivam sve gledatelje televizije Zaprešić da dođu, uvjere se da zaista nudimo najbolju zabavu trenutno u gradu. Svi koji još nisu posjetili Rujan Fest mogu to besplatno učiniti u srijedu pred uručenje osobne iskaznice. Naime, grad Zaprešić daruje svim građanima besplatan ulaz na Rujan Fest kao dar povodom dolazećih dana grada. Koristim priliku da pozovem sve Zaprešćanke i Zaprešćane da između ostaloga dođu u srijedu kada je besplatan ulaz, da uživaju jasno u sadržajima gastronomije, ali koncertima Mejaša magazina i Zaprešićkih Boysa. Toga srijeda, smjer Westgate, Rujan Fest. Za sutra su najavljeni novi radovi na HEP-ovom postrojenju, pa struje neće biti u čitavim naseljima Žlebec i Celine, i to od 9 do 13 sati, a u istom vremenu struje neće biti u pojedinim ulicama u kraju Gornjem, Mariji Magdaleni, Pologima i Donje Pušći. U kraju Gornjem struje neće biti u ulici Ante Kovačića, Antuna Mihanovića, Jablanskoj, Krajgorskoj, Selskoj, Voćarskoj i Zagrebačkoj. U Mariji Magdaleni struje neće biti u Duganskoj, prvom odvojku Magdalenske, Magdalenskoj, Obršju, odvojku Magdalenske, Otovačkoj, Vidikovcu, Zagrebačkoj i Zelengajskoj ulici. U Pologima struje neće biti u Otovačkoj ulici, a u Donjoj Pušći u Dikovcu. U slučaju lošeg vremena radovi se odgađaju. Policija je tijekom vikenda imala pune ruke posla. Izdvojili su čak 13 slučajeva, od čega 3 prometne nesreće, a jedna je bila sa smrtnom posljedicom. Slijedi izvješće. Dogodile su se 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom, i to na državnoj cesti 1 na 18 km u gradu Zaprešiću na kršenju ulica Maršala Tita i Pere Devčića i na državnoj cesti 1 na 17 km. Zatim prometna nesreća sa smrtno stradalom osobom koja se dogodila u mjestu Šenkovec u ulici Josipa Golubića, gdje je došlo do prevrtanja traktora sa prikolicom, kao prilikom je muška punoljetna osoba smrtno stradala. Od kaznenih djela bilježimo jednu krađu intradnoga stroja koja se dogodila u mjestu Brdovec u Zagrebačkoj ulici. Zatim provalu u osobni automobil koja se dogodila na parkiralištu u trgovačkom centru Westgate. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljene su kaznene prijave. Provedeno je kriminalističko istraživanje nad muškom punoljetnom osobom poradi osnovi sumnje u počinjenje kaznenog djela nedozvoljeno posjedovanje, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih stvari. Protiv istoga slijedi kaznena prijava redovnim putem. Dogodila su se i dva nasilnička ponašanja u obitelji, i to jedno između supružnika, a drugo između majke i sina. Počinitelj nasilja je priveden u policijsku postaju, potom u jedinicu za zadržavanje do odrješenja, zatim na prekršajni sud. Na održavanju manifestacije Rujan Fest kod trgovačkog centra Westgate zbog počinjenog prekršaja iz člana 17 vrijeđanje i omalovažavanje policijskih službenika, te člana 14 vrijeđanje moralnih osjećaja građana, privedene su 3 muške punoljetne osobe koje su smještene u jedinicu za zadržavanje, a potom su uz optužni prijedlog prebačene na prekršajni sud. A protiv dvije muške punoljetne osobe podnijeti su optužni prijedlozi zbog počinjenih prekršaja iz člana 13 narušavanja javnog reda i mira. I to redovni put. Evo toliko događaja tijekom ovoga vikenda. Lijep pozdrav! U srijedu s početkom u 11 sati u knjižnici Ante Kovačić bit će predstavljen natječaj građanske akcije Naš doprinos zajednici. Natječajem se financiraju manji projekti u lokalnim zajednicama u vrijednosti do 13.000 kuna, a akciju organiziraju Regionalna zaklada za lokalni razvoj Zamah i program Emisija. Slijede i ostale najave. 27. rujna u dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić s početkom u 10 sati održit će se POMSAE turnir Croatia Open 2014. u organizaciji Taekwondo kluba Zaprešić. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. Samo smo opet sutra u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav!